A kako smo i najavili na početku, s nama u studiju je Damir Jugo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Pa evo samo kratki osvrti na ovu kampanju antireferendumsku. Vladi kažu to je informativna kampanja. Međutim, je li vlada uspjela zapravo omesti sindikate? Kakve su bile te poruke? Vidjeli smo dosta se vrte tih televizijskih i radijskih spotova. Pa ja ne znam ko tu koga ometa, jel? Mislim da je proteklih nekoliko dana upravo tema bila zašto se ta inicijativa za referendum pojavila upravo sada, jel mogla se dogoditi mjesec dana prije ili mjesec dana kasnije. Tako da, kažu da su čekali da baš bude lijepo vrijeme. Pa da, nije im se baš poklopilo, da. Ali ovoga vidjet ćemo. Iz ove komunikacijske perspektive će biti itekako zanimljivo pratiti ovu odluku Ustavnog suda, jer je ovo rijetko kada da Ustavni sud i ovako brzo i odlučuje na temu nekih kampanja u javnom prostoru, tako da iz perspektive naše struke će biti izuzetno zanimljivo vidjeti kako će se ta priča. Mislim, moraju brzo odlučiti, sindikati još 5 dana imaju za prikupljanje tih potpisa. Međutim, bit će zanimljivo vidjeti kako će biti reakcija vlade. Dakle, Ustavni sud može ministarstvu dati nekakvo upozorenje. Međutim, ono što je tvrde sindikati, šteta je već počinje, jer ti su spotovi zapravo cijelo vrijeme od početka prikupljanja potpisa pratili cijelu sindikalnu inicijativu. A tako, mislim, gledajući sa strane, sasvim je logično. Znači, sindikati su krenuli s ovom inicijativom kada je vladi najosjetljivije, odnosno, dakle, usred kampanje za europske izbore. S druge strane, vlada i sama pokušava obraniti svoj zakonski prijedlog i meni je to sasvim razumljivo i sa jedne i sa druge strane. Ali kažem, bit će izuzetno zanimljivo vidjeti kako će se Ustavni sud postaviti u ovoj situaciji. Sami ste spomenuli kampanju za europske izbore. Došli smo negdje na polovicu. To je najduža kampanja, očito je iscrpljuća. Međutim, nakon ova 3 tjedna, kako biste vi ocijenili? Pa ja bi upotrijebio nogometni žargon. Rekao bi da meni ova kampanja djeluje kao Liga nacija usporedbi sa europskim ili svjetskim prvenstvom. Znači, glupo bi bilo reći drugorazredno natjecanje, ali jednostavno činjenica da se jako puno toga istovremeno događa, između ostalog i ovaj referendum, tako da kampanja ne dolazi toliko do izražaja. E sad, tu ima više čimbenika. Jedna stvar je da se praktički najavljuju već i vrlo aktivno se raspravljaju o predsjedničkim izborima. Druga stvar je da liste kandidata ima ih značajno manje nego primjerice na lokalnim izborima ili na parlamentarnim izborima. Tako da sve to utječe na tu medijsku pozornost. Ali opet najviše do sada. Dakle, mnoge stranke će zapravo iskoristiti ovu kampanju kako bi se dodatno pozicionirale bez nekih ambicija da doista imaju šansu. Da, ali evo upravo to što ste rekli je po meni jedan od glavnih razloga zašto građani ne doživljavaju toliko te evropske izbore, zato što oni nisu se uspjeli profilirati koje su točno teme vezane uz evropski parlament i zašto se političke stranke uopće bore za naklonost građana. Evo, kad sam malo prolistao, odnosno malo pregledao medije kada sam dolazio ovdje, znači naišao sam na izjavu predstavnika Živog zida koji kaže otmimo Plenkoviću glasove. Znači, nije ovo kampanja za otimanje glasova, ovo je kampanja za ulazak u Europski parlament koji je izuzetno važan. Ok, Živi zid je protiv općenito koncepta Europske unije. Onda drugo, imamo poruke primjerice od Mislava Kolakušića koji najavljuje neke stvari koje nemaju veze sa europskim izborima, o nekim dužnostima koje on planira u budućnosti da, imati. On spada vjerojatno u ovu skupinu kandidata koji se žele profilirati i pripremati za parlamentarne izbore koji će biti. To je na neki način sasvim legitimno, jer između ostalog izborni sustav na ovim izborima to svim političarima koji se na njima natječu daje za pravo. Hrvatska je jedna izborna jedinica, glasovi se mogu vrlo jednostavno zbrajati i to je na neki način dobar lakmus papir za sve ono što slijedi. Ali sve to skupa ima svoje reperkusije na interes građana i sigurno će imati na izlaznost građana na te izbore. Dobro, možemo reći da je nekako mlaka kampanja, međutim kada pogledamo dvije najveće stranke, različiti su pristupi, odlučili su se voditi različite kampanje. Dakle, HDZ se tu podijelio u 2 tima, po 6 ljudi koji obilaze Hrvatsku uzduž i poprijeko. U SDP-u su odlučili taj nekakav personalizirani pristup, očito računaju na ove preferencijske glasove, ali su raspršeni. Dakle, vi teško možete zapravo pratiti SDP, mislim, ni medijima nije baš jednostavno kad su kandidati svaki dan netko na nekom drugom mjestu. Ovdje se ipak HDZ odlučio da zajednički brani
analizirati? Pa ja mislim da možemo to po dva parametra analizirati. Jedno je trenutno unutarnje stanje unutar tih stranaka, iz čega se može zapravo iščitati koncept kampanje. S jedne strane, HDZ je, kampanja je strukturirana, da, u dva su tima i nekako gledajući sa strane kroz medije može se steći dojam da to ima neku glavu i rep. S druge strane, SDP koji ima kvalitetnu listu, ne može se reći, prepoznatljivi su ljudi, međutim čini se da su oni ko da funkcioniraju svako za sebe. Da, Gordan Mara se bori u saboru sa natpisima na naljepnicama na laptopu, svi ostali se su se raspršili po terenu i natječu se svaki za sebe. Jedni komentiraju druge tuđe ovoga na svojoj listi personalizirane kampanje, to je jedna stvar. A druga stvar je situacija općenito pozicija tih stranaka na nekom širem političkom prostoru. Međutim, čini mi se da ovi rezultati anketa i svega ostalog, da kampanja čini mi se da na ovim izborima neće imati značajnog utjecaja na rezultate. Mislim da će građani ipak ocjenjivati po nekakvom pitanju raspoloženja i povjerenja u te stranke. E sad je tu zanimljivo. Dakle, kada ste na vlasti, uvijek se zapravo na neki način i više ste izloženi s obzirom na sve probleme, dnevnu politiku, vidimo ove probleme, afere koje se pojavljuju svako malo oko pojedinih ministara, imamo problem Uljanika. Sada se i sami ste spomenuli, nametnula ova mirovinska reforma koja je već izglasana od početka godine. Međutim, sada, zahvaljujući sindikalnoj akciji, ponovno dolazi u prvi plan. Ipak, HDZ ne gubi na biračkom tijelu, što više, po nekim anketama i anketama koje je ekskluzivno radio N1, tu nekakvi sigurnih 5 mandata, možda i 6. Pa to da, to definitivno nije tipična situacija, odnosno atipična je. Međutim, uvijek za to postoji nekakav objektivan razlog. Ja mislim da je razlog u lošoj oporbi, odnosno da se ispravim, u kaotičnoj situaciji unutar SDP-a. Jer SDP je, što god mi htjeli priznati ili ne, SDP je najjača oporbena stranka i činjenica je da kad građani i birači, vjerojatno koji važu, gledaju, analiziraju isto tako i prate što se događa, kad vide da je tamo kaos, da jedni druge... Dobro, ovoga, sad ste se nekako malo primirili. Očito pa mislim da je zbog kampanje. Mislim da se to može iščitati iz sastava liste. Moram priznati, mene je jako iznenadio sastav liste SDP-a. Da, to sam htjela pitati. Davor Bernardić je nekako s odabirom ljudi, naravno to su morala potvrditi stranička tijela, zapravo zadovoljio sve te neke struje u svojoj stranci. Je. Samo mislim da će taj mir trajati do završetka ove kampanje. Čini mi se da svi oni koji su pristali biti na toj listi, ok, mogu komunicirati prema van poruku, svi smo stavili svoje osobne interese sa strane, sad stavljamo u prvi plan interes SDP-a. Međutim, svako od njih radi, sjetimo se, personaliziranu kampanju, dakle svako od njih radi za sebe i svako od njih misli da oni mogu dobiti te preferencijalne glasove i pokazati, evo, ja sam taj koji može podnijeti teret sutra, podmetnuti leđa za SDP i natjecati se možda za neke visoke dužnosti unutar stranke. Tako da će biti zanimljivo vidjeti šta će se događati nakon tih izbora, jer što ako SDP ostvari loš rezultat? Čiji je to rezultat? Je li to posljedica lošeg rejtinga Davora Bernardića ili je to loša kampanja ljudi koji su bili na liste? Ili obrnuto, ako SDP ostvari iznenađujuće dobar rezultat, je li to zasluga Davora Bernardića ili je to zasluga ljudi koji su na listi? Da, zacrtali i javno komunicirali ta 3 mandata, prema sadašnjim anketama to dobivaju, što s jednim izbija argumente ove možda druge strane koja je u koliziji, odnosno koja je protiv predsjednika Davora Bernardića. Znamo da su prije toga bili nekoliko pokušaja da se makne sa čelne pozicije, međutim, ako ostvare ta 3 rezultata, Davor Bernardić će se smatrati da je napravio uspješan tu se opet moramo vratiti na neku početnu tezu. Koja su početna razina očekivanja? Mislim, 3 mandata je za SDP loš rezultat, dobro, budimo realni. Dobro, sad ima samo 2 zastupnika europarlamentaraca, dakle jedno mjesto više se može smatrati već nekim uspjehom. Ali kažem, to je pitanje interpretacije. Ne? Znači, ako HDZ dobije 5, a sam izlazi na ove europarlamentarne izbore, SDP dobije 3, znači u nekim omjerima je to dosta velika razlika, iako se na prvi pogled to ne čini. Tako da, mislim da su svi ove izbore uzeli kao da su i političari na tim listama
listama uzeli ove izbore kao nekakav dobar, kako bi rekli, analizu postojećeg stanja i da će se s time rezultatima i preferencijalnim glasovima i svi ostalim poslužiti za definiranje nekih svojih budućih poteza nakon tih izbora. Recimo, s druge strane, ok, SDP ima jaku listu po imenima po pitanju prepoznatljivosti. Svako od njih vodi svoju kampanju. S druge strane, HDZ, bilo je puno analiza i raspravljalo o HDZ-ovoj listi. Kao dosta riskantna igra kao Andreja Plenkovića. Oni su to komunicirali kao spoj iskustva i mladosti. Mnogi su zapravo rekli gdje su to ti politički kapitalci, ali je Plenković odlučio promovirati neka nova lica. A gledajte, mislim, to isto možemo interpretirati na dva načina. Da, možemo reći, gledajući iz unutar stranačke perspektive, da, tu nema stranačkih kapitalaca, to su neka nova lica, to su neki ljudi bliski Plenkoviću i tako dalje. A opet, s druge strane, mi stalno u javnom prostoru zazivamo nova lica, mlade, zašto nema novih. I onda, evo, Plenković je povukao taj potez, riskantan, činjenica je, stavio je Karla Resslera za nositelja te liste. Čovjek ima 30 godina, mlad je, obrazovan, pa zašto ne bi dali priliku takvim ljudima? Na kraju krajeva, evo, ja moram priznati, njegova kampanja je mene ugodno iznenadila, jer kad ste nositelj liste koja je nekako od startu predeterminirana da bude prva i da dobije najviše mandata, logična pretpostavka je da ćete se teško motivirati. Međutim, ja sam malo pratio što oni rade i kako oni rade. Meni se čini da je gospodin Resler se jako dugo pripremao za ovo, jako se trudi, ulaže jako puno u online komunikaciju. Moram priznati da je meni zanimljivo to pratiti kako će se događati. Ok, naravno, sve ono što će se događati nakon će biti definirano rezultatom. Znači, sve ispod 5 mandata je za HDZ loš rezultat. Za SDP je sve više od 3 mandata ili 2 mandata, kako smo rekli, dobar rezultat, ali jako puno će ovisiti o tome što će se događati nakon izbora, jer kampanja još imamo punih 20 i nešto dana zapravo za odvez do kraja. Još se puno toga može izdogađati što može utjecati na konačni rezultat. Paralelno se stalno, evo, imamo sad afere, gospodin Tolušić se mora braniti pred novinarima oko krivog unošenja podataka oko svoje kuće. Imamo i slučaj Brkić, obojice braća koje se tu zapravo provlače i oko ove afere SMS-a, sada i oko poslovnih nekih aranžmana koje Jozo Brkić ima sa gradom Zagrebom, ali to ipak ne utječe, kažem, na birače HDZ-a, koje, treba ste to reći, HDZ uvijek ima nekako relativno stabilno biračko tijelo, dakle oni tu uvijek mogu računati što god da se dogodi, tih nekakvih 25% je neki njihov. A gledajte, ja bih rekao, dok god je situacija u SDP-u, dok oni funkcioniraju ko rogovi u vreći, da se posluži malo metaforički, HDZ nema velikog razloga za brigu. Jer ove alternativne opcije, ajmo ih nazvat, Amsterdamska koalicija, Živi zid i tako dalje, ja mislim da su oni došli do svog nekog plafona po pitanju rejtinga. E sad je pitanje šta će se događati. Dakle, i druga stvar, sad imamo situaciju da imamo kampanju za europske izbore. Ne znamo da li će Amsterdamska koalicija nastaviti funkcionirati u takvom sastavu i nakon toga. Recimo, oni su isto napravili vrlo, vrlo mudar potez. Dakle, nositelj liste Amsterdamske koalicije je istarski župan, koji isto, unatoč ovoj cijeloj situaciji sa Uljanikom i sa svim ostalim, on je neko svježe lice na nacionalnoj razini koji ima rezultate lokalno i tako dalje. Ista stvar je... Da li nisu ga birači prepoznali, oprostite što vas prekidam, mi smo radili, kažem, ova ekskluzivna istraživanja gdje su se uzimali obzir i ovi dakle, preferencijski glasovi. Dakle, gospodin Flego ne dobiva jako puno, zapravo. A to nije ni... Loše stoji Anka Mrak-Taritaš, koja je sebe stavila samo da bi povukla zapravo cijele listi. Ona je prva. Da, ali to je logično, jer naravno da je Anka Mrak-Taritaš puno prepoznatljivija na nacionalnoj razini od Flege, ali ajmo gledajmo to u kontekstu koga stavljate na prvo mjesto, jer to je poruka. Jednako kao što je Plenković poslao poruku sa Resslerom, tako je Amsterdamska koalicija poslala poruku sa IDS-ovim kandidatom. Jel i Krešo Beljak je na toj listi koji je puno prepoznatljiviji. Ima tamo još ljudi koji su jako poznati u medijskom prostoru, ali opet je on prvi. Ista stvar je recimo sa HNS-ovom listom. Treba biti hrabar ko Matija Posavec da nosite listu kada vam svi predviđaju da nećete ući u Europski parlament. Ali opet,
opet se ponovo se vraćamo na onu tezu da je da su da, da ove izbore kandidati gledaju kao snimku postojećeg stanja i da će rezultati i preferencijalni glasovi koje oni dobiju na ovim izborima jako puno utjecati na to što će oni raditi, što će oni raditi u budućnosti. Tu su se pojavili neki novi igrači relativno na sceni. Tu je Dalija Orešković sa svojim startom. Spomenuli ste već i suca Trgovačkog suda, Kola Kušića. Što mislite o njihovoj kampanji? Jesu se oni tu nametnuli? Bilo je možda previše očekivanja. Sada vidimo po ovim nekakvim ispitivanjima javnog mnijenja da teško da mogu do Europskog parlamenta, ali čini mi se da su oni baš u ovom, kažem, grupaciji ljudi koji žele zapravo raditi neku pripremu na prepoznatljivosti upravo u prije parlamentarne. Da, ja mislim da je Dalija, da je Dalija Orešković pogriješila što je izašla na ove izbore, jer će ona prve izbore, ona je imala onaj neuspješni pokušaj u Lici, pa je onda sad izašla na ove izbore gdje vrlo vjerojatno neće proći u Europski parlament. Mislim, to je već dva puta u ništa. Njezina dut je njezina percepcija, što god ja ili neko drugi o tome mislio. Ja bi na njezinom mjestu, da sam mogao biti na njezinom mjestu, a srećom nisam, ja bi na njezinom mjestu radije pričekao predsjedničke izbore. Jer evo, vidjeli smo, uvijek je problem kod istaknutih pojedinaca, kao što su Kola Kušić, kao što je Dalija Orešković, uvijek su dva problema. Jedno je što oni imaju problem sa ljudima svojeg sličnog profila, se dogovori da idu zajedno. Zamislite recimo situaciju da su Dalija Orešković, Mislav Kola Kušić, recimo Pametno, sad ja isto nabram, da su išli zajedno. To bi bila itekako zanimljiva snaga. Oni bi mogli dobiti vjerojatno i dva zastupnika u Europskom parlamentu. Međutim, svako od njih misli da su oni jako prepoznatljivi, da su oni puno bolji i pozitivniji od onih ostalih, i onda imamo situaciju gdje se konstantno mrvi to biračko tijelo i onda ne prelaze prag i onda imaju problem. Na mjesto Dalije Orešković mislim da bi puno pametnije napravila da je bila strpljiva i čekala predsjedničke izbore i da su to bili prvi izbori na kojima je ona nastupila. Da li je zapravo komunicirala da nije zainteresirana za tu poziciju? Da, to je sad pitanje, je li zainteresirana. Ona je komunicirala cijelo vrijeme i kad je bila na poziciji predsjednice Povjerenstva za sukob interesa, da nju ne zanima politika. I nakon toga je slala takve poruke, međutim vidimo da to baš nije ispalo tako. Ali kažem, bit će zanimljiv, ona je zanimljiv kandidat, ona je neko ko može privući medijsku pozornost, međutim vidjeli smo, jako loše su reakcije bile na nekih prvih par najavljenih poteza, koji zapravo nemaju veze s europskim izborima, ti porezi koje je najavljivala. To nema veze s europskim izborima, dakle s europskim parlamentom. Općenito zapravo u kampanji se ne komunicira nikako povećanje, uvođenje novih poreza, to je ta greška u startu. Međutim, dotaknut ćemo se samo lagano tih predsjedničkih izbora. Dakle, opet ovih dana po ne znam koji put se propituje kao moguća kandidatura bivšeg predsjednika SDP-a Zorana Milanovića, i vaše kolege su danas zapravo malo ušle dublju analizu kolike su zapravo njegovi izgledi. Što vi mislite? Pa ja mislim da on, ako se kandidira, je sigurno najozbiljniji protukandidat Kolindi Grabar-Kitarović, i slažem se s njima, vidio sam tu analizu. Ključna stvar je kod njega, čini mi se, hoće li on moći skontrolirati taj svoj temperament, odnosno hoće li on imati neke dvije ili tri one njegove eskapade gdje će prisjetiti ljude na sve ono negativno. Njega dovoljno dugo nema u javnom prostoru da su ljudi zaboravili sve ono negativno. Ali opet s druge strane, on jako dobro treba odvagnuti tu priču, jer ako on u budućnosti ima još nekakvih političkih ambicija, on kad bi se sada kandidirao i ne bi uspio pobijediti, njegova politička karijera je sigurno gotova. Tako da ja mislim da će on jako dobro razmisliti hoće li se neće kandidirati. A što se tiče predsjednice, ona ima jako dobar case study od prije 5 godina. Dakle, imali smo istu situaciju. Ivo Josipović je bio neupitan, njegova pobjeda je bila neupitna praktički do drugog kruga izbora, i znamo šta se dogodilo. Kako ocjenjujete samu predsjednicu države? Ona je zapravo isto lagano ušla već u kampanju, ne možda lagano, već debelo, iako zapravo se nije izjasnila, rekla je da će svoj drugom mandatu se izjasniti nakon što prođu ovi evropski izbori. Međutim, jasno je da je predsjednica u kampanji. Pa mislim, kod nje je, ja mislim, vrlo izraženo onaj segment ili vam se sviđa ili vam se ne sviđa. Njeno biračko tijelo nju jako pozitivno doživljava. To je vidljivo malo kad uđete dublje u te ankete i istraživanja. S druge strane, oni koji su protiv nje su izuzetno kritični. Ne? Međutim,
ona je u jako dobroj poziciji trenutno, ona je u poziciji da diktira tempo, ona je u poziciji da nameće teme, ona ima još, sami smo rekli, nekoliko mjeseci, odnosno nešto malo više od mjesec dana do konačne odluke i onda nakon toga ima dovoljno vremena prije nego što ta kampanja zaista i počne. Tako da ona je u apsolutno komotnoj situaciji, tada je ona ako ne napravi neku veću grešku, mislim da ne bi smjelo biti problema u njezinoj kampanji. Da, nekako je smirala tu lopticu, bilo je stalno to nekakvog hoškanja i sa vladom i sa premijerom. Zadnja jedna njena inicijativa odnosi se na ovo brendiranje, dakle radna skupina koja je nekoliko mjeseci radila upravo na tome, završila je svoj posao, predsjednica je to prezentirala vladi ovoga tjedna, to bi trebalo biti prezentirano i hrvatskoj javnosti. E sad je ono uvijek jedno pitanje, Hrvatska kao zemlja velikih potencijala, ali nikad do kraja iskorištenih, zbog čega zapravo nismo sve ove godine samostalnosti i svoje države izbrendirali našu zemlju na pravi način? Da, pa ja mislim da smo mi uvijek, kao što i obično to bude, mi smo vrlo kritični prema sebi i uvijek najčešće stavljamo naglasak na negativno, a ne pozitivno. Mislim, Hrvatska je od 27 godina jako puno napredovala i puno dobro, je napredovala. Dobro, ali koja je to uloga države? Nekakvu tu strategiju zapravo? Apsolutno. Druga stvar, neki dojam građana, uvijek vam se čini da je u tuđem vrtu trava zelenija, međutim, što se tiče nekakve percepcije izvana, kako nas doživljavaju ljudi koji dolaze ovdje, turistički, poslovni ljudi. Dakle, tu sam ipak mogu napraviti neki značajni pomak. Mogu, naravno. Hrvatska je u svijetu, recimo, do prije 20 godina bila prepoznatljiva i vjerojatno su prve asocijacije bile rat i sport, ne, u 90-im godinama. Sport je ostao, rat je polako otišao, a sad su nekako sport, prirodne ljepote i turizam, recimo. Međutim, to nije dovoljno da bi se Hrvatska brendirala. Do sada je bilo nekoliko inicijativa za strateško brendiranje i tako dalje. Tako da ovaj put mi se čini, ja sam isto član te radne skupine, to moram jasno reći, i ovog puta sam optimističniji nego kod nekih prethodnih inicijativa. Između ostalog, zato što je to jako bitna sinergija između svih tijela u svih organa izvršne vlasti. Dakle, nikad nema dovoljno komunikacije. Svako radi nešto za sebe i zapravo se to nekako ne izgradi na kraju. Ali, recimo, toga nema nikakvih ova varijanta, odnosno ovakva koncepcija, mislim da ako, naravno, uvijek može loše završiti, ali ovako, mislim da je na dobrim temeljima. S jedne strane, ok, ured predsjednica ima ograničene ovlasti, međutim, ideja inicijative te radne skupine u kojoj je 50 ljudi, neko će reći da je to previše, međutim, ako ne uključite toliko ljudi, onda će uvijek biti pitanje zašto nije ovaj, zašto nije ona i tako dalje. Ta radna skupina je zamišljena, ajmo reći, kao nekakav think tank koji će napraviti neke preporuke strateške, zaokružiti tu priču i onda predati nekakve smjernice, predati te smjernice vlade koja će ih adaptirati, prihvatiti, odbiti i tako dalje. Da nam približite malo, u kom smjeru bi onda išlo to brendiranje? Što ste vi kao član radne skupine zaključili? Pa, u kom smjeru to treba nekakav, nekakav dogovor je da se o tome javno ne komunicira dok se to ne prezentira vladi, dok se vlada i voditelji te radne skupine ne usuglase i onda, i onda bi se to prezentiralo hrvatskoj javnosti, tako da ne bi o tome u ime radne skupine govorio, nisam za to niti pozvan. Ali generalno gledajući, činjenica je da trebamo izaći iz tog okvira turizma, sporta, da ima jako puno stvari koje Hrvatska može javno prezentirati, brendirati se i da se na tome jednostavno mora graditi nekakva dugoročna budućnost Hrvatske. Mene je jako iznenadilo, jako me ražalostile su me negativne reakcije kada je ta inicijativa pokrenuta, jer šta ćemo mi brendirati, kod nas je sve katastrofa itd. Pa ostaće katastrofa ako budemo imali takav stav. Više može to bio nekakav, zašto predsjednica koja zapravo nema ovlasti ide s takvom inicijativom, to bi ipak trebalo biti vladin zadatak, dakle nekakva on. Ali recimo, evo, ako je to, kad bi to bio vladin zadatak, bez konsenzusa, na primjer, sa predsjednicom, za godinu dana su izbori. Dođe nova vlada, opet sve iz početka. A ovako, bar ako između ostalog, na nekoj simboličnoj razini postoji nekakva svijest da su se dva najviša organa izvršne vlasti usuglasili oko recimo nekog smjera ili koncepcije, da onda to može ići u pravom smjeru. Tako da, znači, da je bilo koja koncepcija bila u pitanju, opet bi bilo kritika. Da je to radila samo vlada, bilo bi treba postići konsenzus na razini sabora. A bojim se da je to vrlo
teško izvedivo u ovom trenutku. Gospodine Ljugo, hvala vam lijepo na gostovanju i analizi. Hvala vam.